Pozdrav svima, u današnjem videu ćemo prikazati najprometnije ceste u Hrvatskoj. Izvor podataka su Hrvatske ceste i podaci se baziraju na brojanju prometa na hrvatskim cestama i autocestama tijekom 2021. godine s ukupno 900 brojačkih mjesta. Korištena su tri osnovna načina brojenja: neprekidno automatsko brojenje, povremeno automatsko brojenje i naplatno brojenje na autocestama. Kao pokazatelj količine prometa i određivanje najprometnijih cesta gledat ćemo prosječni godišnji dnevni promet. Prikazat ćemo one ceste koje imaju prosječni godišnji dnevni promet veći od 20.000 vozila. Izdvojili smo top 27 najprometnijih dionica na hrvatskim cestama, poredano od 27. do 1. mjesta. Krećemo s autocestom A3 od čvora Kutina do čvora Novska. Ovu dionicu u godišnjem prosjeku dnevno koristi 20.500 vozila. Iduća na redu je dionica državne ceste D30 od čvora Kosnica do Velike Gorice, poznata kao istočna velikogorička obilaznica. Prosječni godišnji dnevni promet iznosi 20.600 vozila. 25. po redu je državna cesta D231 kroz Svetu Nedelju. Dnevno ovom cestom u prosjeku prolazi 21.170 vozila. Sljedeća na redu je državna cesta D407 kroz Zadar. Dionicom od Zadarske luke do križanja s Jadranskom magistralom dnevno prolazi 21.600 vozila. Nešto južnije, Jadranskom magistralom D8 između Trogira i Kaštela dnevno u prosjeku prolazi 21.900 vozila. Vraćamo se na autocestu A3. Od čvora Popovača do čvora Kutina prosječni godišnji dnevni promet iznosi 23.000. Idemo do Osijeka, točnije Osječke južne obilaznice. Dionica državne ceste D2 od križanja s D7 do križanja s Vinkovačkom cestom vidi u prosjeku između 23.000 i 23.600 vozila dnevno. Na 20. mjestu se nalazi još jedna dionica autoceste A3. Od čvora Ivanićgrad do čvora Popovača prosječni godišnji dnevni promet iznosi od 23.500 do 24.200 vozila. Sljedeća na redu je državna cesta D1 kroz Karlovac. Dionica od križanja s državnom cestom D228 do križanja s državnom cestom D3 vidi u prosjeku 25.300 vozila dnevno. Idemo do ceste između Velike Gorice i Zagreba. Dionicom između Velike Mlake i Velike Gorice dnevno prolazi oko 26.000 vozila. Nešto istočnije, na dionici autoceste A3 od čvora Rugvica do čvora Ivanićgrad prosječni godišnji dnevni promet iznosi 27.500. Odlazimo na dionicu autoceste A1 od Karlovca do Bosiljeva 2. Ovim dijelom autoceste A1 u prosjeku dnevno prolazi između 28.300 i 29.000 vozila. Na 15. mjestu letimo u Dalmaciju. Državna cesta D1 kroz Dugopolje od autoceste A1 do križanja s državnom cestom D56 ima prosječni godišnji dnevni promet oko 29.600. Dionica Zagrebačke obilaznice od čvora Popovec do čvora Sveta Helena vidi u prosjeku 30.800 vozila dnevno. Vraćamo se na autocestu A1. Od čvora Jastrebarsko do čvora Karlovac prosječni godišnji dnevni promet iznosi oko 34.900 vozila. Sljedeća na redu je dionica autoceste A3 od čvora Sveta Nedelja do čvora Jankomir. Navedenom dionicom dnevno prolazi oko 36.600 vozila. Dionicom Zagrebačke obilaznice od čvora Sesvete do čvora Popovec dnevno prolazi oko 37.150 vozila. Došli smo do top 10 najprometnijih dionica hrvatskih cesta. Na 10. mjestu se nalazi dio autoceste A7. Dionicom od čvora Matulji do čvora Rujevica u Rijeci u prosjeku prolazi 37.350 vozila. Na 9. mjestu je dionica autoceste A1 od Lučkog do Jastrebarskog. Ovom 22 km dugom dionicom u prosjeku dnevno prolazi između 37.500 i 38.000 vozila. Na 8. mjestu se nalazi dionica autoceste A3 od čvora Zagreb istok do čvora Rugvica. Prosječni godišnji dnevni promet iznosi oko 38.800 vozila. Vraćamo se do splitskog područja. Na 7. mjestu je dionica državne ceste D1 od križanja s državnom cestom D56 do križanja s Jadranskom magistralom D8 u Splitu. Ovom dionicom dnevno u prosjeku prolazi 40.860 vozila. Na 6. mjestu se našla riječka obilaznica. Na A7 od čvora Škurinje do čvora Orehovica. Prosječni godišnji dnevni promet iznosi približno 41.000.
Peto mjesto je zauzela dionica Zagrebačke obilaznice na dijelu od čvora Zagreb istok do čvora Sesvete. Ovom dionicom dnevno u prosjeku prolazi 44.800 vozila. Vraćamo se nazad na riječku obilaznicu. Na četvrtom mjestu se našla dionica autoceste A7 od čvora Rujevica do čvora Škurinje, gdje prosječni godišnji dnevni promet iznosi oko 46.500. Na redu su top 3 najprometnije dionice. Na trećem mjestu je dionica Jadranske magistrale kroz Solin. U prosjeku se dnevno na ovom brojačkom mjestu prebroji 47.860 vozila. Drugo mjesto je također zauzela Jadranska magistrala. Dionica D8 kroz Split od križanja s državnom cestom D410 do Stobreča ima prosječni godišnji dnevni promet u iznosu od impresivnih 54.780 vozila. Na prvom mjestu je očekivano Zagrebačka obilaznica. Cijelom dionicom od čvora Jankomir do čvora Zagreb istok u prosjeku prolazi više od 50.000 vozila, no najviše prometa je na dionici od čvora Jankomir do čvora Jakuševec. Prosječni godišnji dnevni promet ovom dionicom je iznosio između 57.200 i 63.400 vozila u 2021. godini. U istoj godini je prosječni ljetni dnevni promet ovom dionicom dosezao i 80.000 vozila. Za kraj tablični prikaz najprometnijih cesta u Hrvatskoj. Zahvaljujem na pozornosti. Pozdrav!